Pozorištu je u prirodi da uzgaja ovaj paradoks, da historija koja kako vrijeme prolazi postaje deformisana i mitologija koja kako vrijeme prolazi postaje etablirana imaju svoj jedini iskonski trenutak stvarnosti na sceni. Ovim riječima Jean Cocteau započeo je svoju poruku svijetu 1962. godine. Smatrao je da svjetski dan teatra obilježava događaj kada će zadivljujući brak jednine i množine, objektivnog i subjektivnog, svjesnog i nesvjesnog, pokazati svijetu čudesna djela koja je stvorio. Jer mnoge svjetske nesuglasice rezultat su otuđenja umova zbog jezičnih barijera, a upravo te barijere i nesuglasice ogromni i zamršeni mehanizam pozorišta ima za cilj da prevaziđe. Ali nacije, zahvaljujući ovom danu, postaju svjesne tuđih i svojih blaga i rade zajedno na uzvišenom preduzeću mira. Dan teatra pokrenut je radi promocije teatra u svakoj formi širom svijeta, osvještavanja ljudi o važnosti teatra u svakoj formi, ali ono najbitnije zbog širenja onog prijeko potrebnog veselja teatra sa svima. A nešto bliže nama, jedan od čuvara integriteta radosti pozorišta, Zija Sokolović, svojim radionicama želi da pomogne ljudima da ponovo u sebi probude ono veselje pozorišta. Sama riječ radionica podrazumijeva da ćemo razmjenjivati neke radne misli u smislu o tome kako funkcioniše pozorište, šta je u stvari pozorište, zašto postoji pozorište u jednom društvu, koji je to fenomen ljudske civilizacije da je neko izmislio nekog čovjeka koga su nazvali glumac da govori o svijetu u kojem živimo i zašto se uopšte dogodilo da živi čovjek govori o živom čovjeku, o tome gdje i kako žive. To je taj fenomen pozorišta u kojem živimo, a koji nam nije blizak, jel? Jer smo se nekako zaboravili, umjetnost je otišla u nekom drugom pravcu, ta estrada je na neki način dosta, ako mogu reći, siledžijski ušla u pozorište i u glumačko zanimanje, opljačkala je pozorište kao formu, a zloupotrijebila je glumačko zanimanje u fazi estrade, jel? Smatra da je čovjek danas uvelike zapušten u smislu neke pozorišne radosti, a njegova radionica i kultna predstava Glumac je glumac je glumac, odigrana prvi put prije 39 godina i dalje, nakon toliko vremena, ima istu ideju i poruku. Što se tiče samog teksta, on je, ako mogu reći, u velikim dijelom ostao isti, zato što je ideja zbog kojih sam pravio predstavu ostala ista. Ideja je da je glumac vladar u prolaznom i vladar iluzije. I on određuje način na koji će gledaoci pratiti iluziju. Što znači da ako gledaoci počinju da određuju šta je smiješno i tome čemu se smiju, onda iluzija više nije u glumcu nego i u gledaocima. Ako glumac po zanimanju vodi predstavu i on određuje šta je smiješno, jel? Onda to možemo reći da je pozorište. Ovo sve ostalo je, ne mogu reći pizdarija, ali mislim jedna nakaradna stvar koja baš ne funkcioniše i ne bi trebala da funkcioniše. Živeći u društvu kako jeste, onda jeste to blizu ovoga čega sam rekao. Ali mislim da danas ljudi moraju imati, vratiti se ponovom osjećaju zašto postoji umjetnost. Ona je toliko devalvirana danas da ljudi jednostavno imaju hiljadu razloga da je ne posjećuju. A ja mislim da su oni, kao što ću i reći u svom predavanju, umjetnost postoji da se ne bi stidili stvarnosti u kojoj živimo. A za kraj poslušajmo dijelove poruke ovogodišnjeg predstavnika Anatolija Vasiljeva. Je li teatar potreban? Pitaju se hiljade u teatar razočaranih profesionalaca i milioni ljudi umorni od njega. Šta će nam ono? U vrijeme kad je pozornica tako malo važna u usporedbi sa gradskim trgovima i teritorijama država na kojima se odigravaju prave tragedije iz stvarnog života. Šta nam je ono? Šta nam ono može reći? Sve. Teatar može reći sve. Teatar je bio i ostat će zauvijek. Teatar je nužno različit. Teatar je otvoren. Ulaz je slobodan. Teatar je potreban svakojako. Samo jedan teatar nije potreban. To je teatar političkih igara, teatar političke mišolovke, teatar političara i teatar politike. Teatar svakodnevnog terora, ličnog i kolektivnog. Teatar leševa i teatar krvi na trgovima i ulicama, u metropolama i provinciji, među religijama i narodima.